Pozdrav, ja sam Nev inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti BMW X2 iz 2021. godine. Vozilo je u odličnom stanju, dolazi samo sa jednim oštećenjem, te dolazi u jako bogatom paketu opreme. Uredno je servisiran u ovlaštenom servisu, a od opreme bi vam izdvojio prednja full LED svjetlora, senzori za parking, naravno kamera u vjetrobranskom staklu, predivne 20 colne aluminijske naplatke, tonirana stakla. Evo, ovo je jedna jedina pogrebotina što ima vozilo. Stražnja LED svjetlora, stražnja kamera za parkiranje, te stražnji senzori za parking. Vozilo je naravno u prvom laku, evo što ću vam i pokazati. Znači sve je uredno do 180 mikrona. Prtljažnik da vam pokažem, naravno prtljažnik je električni i otvaranje i zatvaranje. Te također imate i tu dole još jednu podnicu. Te stražnje sjedala su vam individualno preklopna i naravno prtljažnik se nagum i zatvara. Dolazi unutra u kombinaciji malo tkanine sa brušenom kožom, stvarno sve u predivnom stanju. Naravno naslon za ruke sa cup holderima. Sve besprijekorno očuvano. Također smo vozilo ispitali uređajem dijagnostičkim, te ne pokazuje nikakve greške. Sve je lijepo uredno i zeleno svijetli, što je bilo za očekivati za ovako uredno vozilo. Evo, budem vam i upalio, pa da čujete kako lijepo pali i radi. Naravno, automatski mjenjač predivno mijenja brzine. Doslovno se ni ne osjeti, a evo tako i pali. Znači, ključ keyless, ključ slobodne ruke. Ovdje imate automatsku dvozonsku klimu. Naravno, na dodir vam je infotainment, te imate i navigaciju. Te također i ovdje isto možete što god želite mijenjati, ne trebate se ispružiti i dodirnuti. Ovaj predivan volan presvučen kožom, tempomat, imate i F1 pedalice za mijenjanje brzina, naravno automatska svjetlora, sva četiri električna podizača sa stražnjom blokadom, te imate i električno pomicanje vanjskih retrovizora. Unutrašnji retrovizor se sam zatamni kad su vam jaka svjetla iza. Naravno imate i modove vožnje, stvarno jako očuvano vozilo, sigurno s ovakvim vozilom nećete požaliti. Evo ga, 48.775 km ima vozilo, 6.6 mu je prosječna potrošnja, stvarno jako malo potrošač, odličan za duža putovanja. Naravno možete s njim gdje god želite jer je jako okretno vozilo, stvarno za svaku preporuku. Vozilo će vam biti već danas oglašeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!